Pozdrav svima, ja sam teta Lana. Današnja priča zove se Odviše dragocjeno da bude izgubljeno. Poruka ove priče je: Isus me traži zato što sam mu drag. Zlatni stih nalazimo u Lukinom evanđelju 19.10, a tamo piše: Da, sin čovječji došao je da traži i spasi što je izgubljeno. To se dogodilo meni, dogodilo se i mojem susjedu, a moglo se dogoditi i tebi. Možeš li se sjetiti trenutaka kada nisi mogao naći nešto što ti je bilo jako važno? U današnjoj pouci Isus priča o ženi koja je izgubila nešto važno. Možda se to dogodilo ovako. Jutarnje sunce grijalo je leđa žena zaokupljenih poslom. S vremena na vrijeme među njima se začuo smijeh dok su međusobno pričale. Dan kada se pralo rublje bio je posebno naporan, ali i prilika za druženje. Dok su žene trljale i ispirale rublje, mogle su razgovarati o novostima. Jeste li čule priče koje Isus priča? Upitala je jedna. Zanimljive su, dodala je druga. On zna kako živimo. U razgovoru su spomenule kako su vidjele ozdravljenje bolesnih. Razgovarale su o onome što je Isus govorio. Namjeravam sutra povesti djecu da ga čuju, nasmiješila se mlada majka. Ja ću ti se isto pridružiti, rekla je druga. Uskoro se nekoliko žena dogovaralo što će sutra učiniti. Vesela djeca skakutala su sljedeće jutro pokraj svojih majki. U zraku se osjećalo uzbuđenje. Ubrzo su svi sjeli, a Isus je počeo govoriti. Ispričao im je priču o pastiru koji je izgubio jednu ovcu i kako je bio sretan kad ju je našao. A kad je počeo pričati novu priču, žene koje su prale rublje napregnule su uši da čuju. On im je pričao. Bila jednom žena koja je imala 10 jako dragocjenih srebrnih kovanica. To je bio njezin miraz. Žene su se nasmiješile. Znale su koliko su dragocjene takve kovanice. Miraz je bio poklon što ga je muž dao obitelji svoje zaručnice prije nego što bi se vjenčali. Na dan vjenčanja mladenka bi dobila miraz. Često bi od tih kovanica načinila vrpcu za čelo. Tako bi drugima pokazala da je muž jako voli. Bilo je to posebno blago. Isus je nastavio pričati. Jednog dana žena je izgubila jednu srebrnu kovanicu. O ne, žene su zamislile jadnicu u priči. To je najgore što se ženi moglo dogoditi. Što će reći njezin muž? Što će reći njezini susjedi i prijateljice? Žena je zapalila svjetiljku i počela mesti kuću, rekao Isus. Svuda je tražila svoj izgubljeni novac. Isus je promatrao lica ljudi koji su slušali ovu priču. Znao je kako izgledaju njihove kuće. Zbog malih prozora ili čak nikakvih prozora, unutra je bilo mračno, čak i danju. Na jednom dijelu zemljanog poda bila je slama. Teško će biti naći novac. Nastavila je tražiti. Nije mogla samo tako odustati. Na stolu, pod stolom, iza teškog vrča s vodom tražila je i gledala. Pretražila je zemljani pod. Odjednom ga je ugledala. Našla sam te! Viknula je i brzo podigla glatku kovanicu. Istrčala je iz kuće do svojih susjeda i prijatelja. Dođite da proslavite sa mnom. Izgubila sam jednu od svojih kovanica i sada sam je našla. Mnogi su se u mnoštvu nasmijali zbog sretnog završetka priče. Sa iskrom u očima dodao je: Tako anđeli slave kad Bog nađe i spasi još jednog čovjeka.